Come ti sarebbe sorpreso, non se sei venuto. Dakle, ovo je jedna lijepa prigoda, 2-3 godine ste izvještavali u teškim trenucima u ovoj klinici više manje, ali uspješnim, a evo sad možemo pokazati da zahvaljujući fondovima europskim, Vladi Republike Hrvatske, našem resornom ministarstvu i Ministarstvu graditeljstva koje nam daje iznimnu potporu u stvarima u kojima mi nismo doma, imamo danas evo kratko vrijeme nakon praktično 100 godina neulaganja u zdravstvene ustanove, imamo nove prostore iznimno važne za funkcioniranje ove klinike, a uskoro ćemo imati priliku da vas počastimo i dodatnim novim prostorima. Danas evo imamo zadovoljstvo i čast otvoriti novu ljekarnu klinike koja je ušla u nove prostore, ima sve danas dakle organizirano u tim prostorima po regulama 21. stoljeća. Ono što moram istaknuti da je ova ljekarna kao bolnička ljekarna specifična jer je jedina koja snabdjeva lijekovima bolesnike sa HIV-om i bolesnike sa hepatitisima sa specijalnom terapijom, tako da je to njezina posebna uloga i funkcija. Osim toga, iznimno mi je zadovoljstvo, znate da smo praktično bili lider u na nekakvom infrastrukturnom projektiranju i zaštiti od opasnih uzročnika, što je pomoglo i u COVID-u, pa smo na vrijeme evo, uspjeli izgraditi laboratorij razine 3 opasnosti, a sad smo uspjeli ono što dugo želimo. Potresom je bila oštećena obdukcijska dvorana. Mi već godinama, pogotovo u vrijeme COVID-a, je bio veliki pritisak na ovu kliniku da se u našoj klinici obduciraju umrli koji su bili inficirani najopasnijim uzročnicima. Sad smo uspjeli podignuti tu razinu na razinu 3 biološke opasnosti gdje se mogu obducirati praktično uz mjere osobne zaštite tijela svih inficiranih najopasnijim uzročnicima. Jedina smo takva sad obdukcijska dvorana u cijeloj Hrvatskoj i dovoljno je to za cijelu Hrvatsku, ali isto tako možemo reći u srednjoj i u istočnoj Europi da je po dizajnu i kapacitetu to sigurno vodeće sad mjesto za obdukciju takvih za obdukciju leševa onih koji su umrli od najopasnijih uzročnika. Tako da mogu reći da nam je Fond solidarnosti koji je predstavljao inicijalna sredstva za obnovu javne infrastrukture, bilo zgrada javne namjene, bilo prometne ili komunalne infrastrukture, praktično bio onaj poticaj inicijalna igla, tako mogu reći da obnovimo, kao što je rekao i ministar, gotovo cijelo sve bolnice na području grada Zagreba i veliki dio kompletne zdravstvene infrastrukture na području Sisačko-moslavačke županije. Rekao sam da nam je dodijeljeno 1,3 milijuna eura iz Fonda solidarnosti, a mi smo ugovorili projekte vrijedne 3,2 milijarde eura i uporno smo slali poruku iz Vlade svim krajnjim korisnicima da nek nastave jednakim intenzitetom i nakon 30. lipnja obnavljati svoje zgrade kao da je Fond solidarnosti osigurao cjelokupni iznos od 3,2 milijarde eura. Zašto? Iz razloga zbog toga što smo odlučili na sjednici Vlade prije kraja lipnja da ćemo cjelokupan iznos potreban za obnovu tih 1330 projekata nakon što iskoristimo sredstva Fonda solidarnosti financirati ili iz državnog proračuna ili iz sredstava Nacionalnog plana oporavka i otpornosti.